Bog, moje ime je Ana Zubak, ja sam osnivačica i voditeljica Tajnog šumskog društva. A što je Tajno šumsko društvo? To su interdisciplinarne kreativne radionice u prirodi za djecu predškolske i rane školske dobi koje se održavaju u Park šumama Grada Zagreba svake nedjelje. Što mi radimo na Tajnom šumskom društvu? Kao prvo istražujemo naš grad na neki novi način jer istražujemo njegove šume koje su lako dostupne svoj djeci i svim roditeljima. I što mi još radimo na Tajnom šumskom društvu? Znači, prije svega učimo kreativno razmišljati, učimo što je to održivost, koristimo održive materijale, djeca sama pronalaze materijale koje koristimo na radionicama i zatim primjenjuju na svoj kreativni zadatak. Na svakoj radionici obrađujemo neku temu usko vezanu za prirodu, bilo to životinje, priroda, biljke, nedavno smo radili gljive, pa onda idemo i u neke kompleksnije teme kao što je bioluminescencija i tako dalje. Ono što želim još reći je da na radionicama djeca rade na svojem samopouzdanju. Znači, pristup je holistički, odnosno cjeloviti.